između ostalog zazivaju se i prijevremeni izbori, očekuje dio zastupnika oporbenih ispriku, vladajući mi kažu da svi oni koji su sjedili u prvim redovima takozvanog starog HDZ-a sjede i danas. Što vi odgovarate? Pa ja bih ponovio jučerašnji stav i izjavu predsjednika Hrvatske demokratske zajednice da kao legalisti priznajemo i prihvaćamo pravomoćnu presudu Vrhovnog suda kojom je presudom utvrđena kaznena odgovornost, odnosno proglašeni su krivim tadašnji čelnik stranke Ivo Sanader, rizničar i blagajnica stranke i da je zbog počinjenja kaznenog djela čelne osobe sukladno zakonu o kaznenoj odgovornosti pravnih osoba Hrvatska demokratska zajednica proglašena odgovornom. Dakle, posljedično zbog kaznenog djela koje je počinio čelni čovjek stranke, odnosno predsjednik Hrvatske demokratske zajednice. Mi ćemo jasno razmotriti sve aspekte ovakve odluke i vidjet ćemo, nakon što tu istu presudu i njeno obrazloženje dobijemo, hoćemo zatražiti pravnu zaštitu Hrvatske demokratske zajednice. O tome tek kad proučimo čitavu presudu. Što se tiče isprike, ovo ste me pitali, ovdje je stranka proglašena odgovornom zbog kaznenog djela, kao što sam rekao, čelne osobe. Time, niti je stranka proglašena zločinačkom organizacijom, niti je stranka proglašena kriminalnom organizacijom, kao što to imputiraju pojedini naši politički protivnici, niti je ovom presudom proglašeno krivim Hrvatska demokratska zajednica, odnosno njihovi članovi i dužnosnici. I to je vrlo važna distinkcija koju treba stalno naglašavati. Dakle, niti članovi Hrvatske demokratske zajednice, niti ostali dužnosnici Hrvatske demokratske zajednice koji su u to vrijeme obnašali dužnost, niti oni koji danas tu dužnost obnašaju, nemaju niti kaznenu odgovornost, niti bilo koju drugu vrstu odgovornosti da bi se trebali ispričati. Mi nosimo, kao i tadašnji dužnosnici, svojevrsnu političku odgovornost. Ja osobno, znači 10 godina se s tom političkom odgovornošću nosim i nosit ću se još s time, no procjena o toj mojoj političkoj odgovornosti jest na biračima, na hrvatskim građanima koji na izborima daju povjerenje pojedinoj političkoj stranci i njihovim dužnostima.